pošto tuneli imaju ljekovita svojstva, prolazi nam veliki broj ljudi upravo zbog toga. Neko ima šećer, neko pritisak, neko različite bolove, neko tumor, neko vrlo teške bolesti, neko mentalne probleme. Ljudi dolaze ovdje i boravak u tunelima pokazuje vrlo značajna unapređenja zdravstvenog stanja. Mi u Visokomu imamo dva lijeka za koronu. Najuvjerljiviji primjer su naše tuneli Ravne, gdje smo kroz 15 godina posmatranja, kroz naša svjedočanstva koje često snimamo, dokazali ne samo da ljudi liječe kod nas gripu, da liječe prehladu, da liječe infekcije, da liječe sinusne upale. Za piramidu sam čula kad sam ukucala na internet liječenje u piramidama i tu sam otkrila tunel Ravne. Dobro. Kakav ste problem imali, šta ste? Imam veliki tumor u stomaku. Hvala, najljepše, šta biste drugim ljudima preporučili? Apsolutno, apsolutno da dolaze ovdje na liječenje. Bitno je samo da dolazi više puta u liječilište tunel Ravne i na piramide i to je već bi bilo bolje.